kaže se dobar dan uobičajeno, ali mogao bi biti nešto i bolji. Ali kao prvo, ispričavamo se svim građanima koji žive u Selskoj ulici, koji su imali neugodnosti i u nedjelju i danas vezano za puknuće magistralnog cjevovoda vodoopskrbnog koji ide ispod Selske ulice. Ne samo građanima, nego isto tako i ustanovama koje su pretrpile štetu. Radi se, kao što znate, o magistralnom cjevovodu koji je tamo još 1964. godine. Bilo je nekih zahvata na njemu, međutim on nije predviđen za ovakve manipulacije kakve su bile zadnjih dana, a s druge strane i zadnjih godina. I isto tako, ono što treba reći jest da, i to je nešto što sam upozoravali već duži niz godina, da povećanje stanogradnje, a posebice to možete vidjeti na Trešnici, sjevernoj Trešnici, povećanje stanogradnje nije pratio uvijek razvoj komunalne infrastrukture, to vrijedi za vodoopskrbu, ali vrijedi isto tako i za odvodnju. I zapravo to je nešto što nam je prioritet da promijenimo u sljedećem razdoblju. U tom smislu, ali ok, o tome ću nešto reći malo više kasnije. Znači, prva dojava je bila prije 5 sati, bile su odmah izašli na teren vatrogasci, vodoopskrba i odvodnja, policija. Zamjenik gradonačelnika i ja smo došli na samu lokaciju u 5.45 ujutro, kada je voda već bila zaustavljena. Ona je puno brže danas zaustavljena u odnosu na nedjelju, zato što se radi o drugačijem sustavu vezano za zatvaranje vode, pa je to moguće napraviti brže, a da ne nastane opasnost da puknu cijevi na drugim lokacijama. Ukupno je intervenirano, kažu službe, sve na 7 lokacija, 3 stambena objekta, cesta, naravno, te je bilo isto tako različite ustanove, odnosno 3 različite ustanove u sklopu, ajmo reći, jedne zgrade. I najgore je u smislu štete prošla škola u kojoj je oštećena sportska dvorana, uredi, isto tako i stan od domara, te jedan podrum u Ribničkoj ulici gdje je isto tako bilo dosta vode. Isto kao i u nedjelju, ovakve stvari se nažalost događaju, pucaju cijevi i u drugim gradovima i postoje polica osiguranja za ovakve situacije, tako da građani isto koji su imali i ustanove štetu danas, isto kao i oni koji su imali u nedjelju, mogu prijaviti svoju štetu na informacije, sve se nalaze na stranicama vodoopskrbe i odvodnje, i ta šteta će biti pokrivena od strane police osiguranja koje Zagrebački holding ima upravo za ovakve situacije. Što se tiče samih još uzroka, znači naravno da je riječ o tome da je ovaj događaj vjerojatno povezan sa događajem koji je bio u nedjelju, radi se o istom, ponavljam, magistralnom cjevovodu. On je bio pod većim naprezanjem upravo i zbog događaja koji je bio u nedjelju, tako da zbog toga je vjerojatno došlo do ovog pucanja. Za sada, koliko se vodoopskrba vratila u okolicu od lokacije gdje je došlo do pucanja, osim izuzev dvije ulice, tako da očekujem isto tako da se to relativno brzo normalizira. A što se tiče sanacije same ceste, isto tako se želim ispričati građanima koji su imali, vjerujem, neugodnosti danas u zapadnom dijelu grada, koji su putovali na posao, budući da su nastale gužve u prometu, jer je Selska ulica, kao što znate, jedna od najprometnijih ulica u gradu. I sanacija je odmah započeta u nedjelju. Što se tiče ovog južnog dijela Selske ulice, koji je stradao u nedjelju, i taj dio bi trebao biti otvoren sutra na večer za promet, a sanacija isto tako će uskoro krenuti na ovom dijelu ulice Selske, na ovom sjevernom dijelu ulice uskoro, tako da je plan isto tako da se otvori i taj dio ulice do kraja tjedna, tako da što manje se stvaraju ove prometne gužve, budući da je riječ o izuzetno bitnoj prometnici za automobilski promet u gradu Zagrebu. Što se tiče još malo oko uzroka, već sam rekao, radi se o starom cjevovodu, taj razvoj infrastrukture nije baš pratio razvoj stanogradnje, puno je stanogradnje baš i u Selsku ulicu, ovo je užasno bitan cjevovod za cijelu opskrbu vodom u cijelom zapadnom dijelu grada Zagreba. Čuo sam se isto tako sa ministrom Ćorićem jutros vezano za
danje planove modernizacije infrastrukture, odnosno vodoopskrbne mreže u gradu Zagrebu, povlačenju EU fondova za to. Postoje i sredstva iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost vezano za sanaciju vodoopskrbne mreže koje će grad Zagreb sigurno iskoristiti. Međutim, ono što isto tako nas čeka u budućnosti jest povlačenje sredstava, većih sredstava iz EU fondova za modernizaciju vodoopskrbne mreže kako bi konačno smanjili gubitke vode u cijevima, isto tako i prevenirali da se što manje događaju ovakve situacije u budućnosti.